Apostoli su putovali, podučavali i krstili po cijeloj zemlji. Jednoga dana, kad su postili i zajedno molili, Krist je došao odgovoriti na njihovo pitanje o imenu crkve. Podučio ih je da je zovemo Kristovom crkvom, jer je to njegova crkva. Isus je tada podučavao mnoge evanđeoske osnove, vjeru, pokajanje, krštenje i ostalo. Nakon što je podučio okupljene, Isus je pitao apostola jednog po jednog što žele od njega. 9 od njih 12 tražilo je i bilo im je obećano da će, kad navrše 72 godine, njihova služba na zemlji završiti i otići će ravno u Kristovo kraljevstvo. Ostaloj trojici, koji se ponekad nazivaju trojicom nefijaca, odobrena je želja da poslužuju ljudima na zemlji do Kristova drugog dolaska. Tijela ove trojice tada su izmijenjena kako ne bi iskusili smrt. Odvedeni su na nebo i vidjeli su velike vizije. 3 nefice su propovijedali i krstili među ljudima, a slijedila su ih velika čuda. 3 su puta bačeni u vatru, a da nisu pretrpjeli nikakve ozljede. 2 su puta bačeni u jazbine divljih zvijeri. Sa zvijerima su se igrali i ništa im se nije dogodilo. Mormon je napisao da su trojica nefijaca i njemu posluživali, te da će oni raditi i među poganima i židovima, ali nitko ih neće prepoznati. Mormon je ponovio i kako će dolazak Mormonove knjige biti znak da Bog okuplja Izrael i ispunjava svoje saveze. Knjigu 3. Nefi završio je pozivajući čitatelje da se promijene i pokaju kako bi mogli biti dio Božjeg naroda. 3 godine nakon što je Krist prvi put podučavao u hramu, svi nefici i lamanci bili su obraćeni Kristu. Sva njihova imovina bila je zajednička i nisu postojali bogati i siromašni. Svi su bili oslobođeni i postali su dionici nebeskog dara. U godinama koje su slijedile bilo je mnogo čuda, a narod je izgradio mnoge gradove. Uživali su u miru i prosperitetu još 150 godina. Stvari su se promijenile kad su neki postali oholi, te su se podijelili na temelju društvene klase. Izgradili su crkve kako bi izgrnuli imetak, te su počeli podupirati opakost. S vremenom su Gadijantonovi razbojnici ponovno postali utjecajni. Bilo je to u vrijeme kada je i Mormon odrastao.